Prnjavorski budući vozači dobili su kod novog vatrogasnog doma u Prnjavoru poligon za obuku. Izgradnjom ovog poligona konačno je riješen problem autoškola, a vlasnici i instruktori izrazili su zahvalnost načelniku i lokalnoj upravi što su prepoznali njihov problem. Što i nam je riješio jedan problem koji se vuče nekih 25 godina. S ovim poligonom dobili smo priliku da imamo nekako svoje mjesto gdje ćemo vježbati s kandidatima i naravno gdje ćemo rasteret malo i taj saobraćaj i da nećemo toliko smetati. Riješili smo dugogodišnje pitanje polaznog mjesta. Naše generacije će moći i novije, to jest generacije će moći da krenu sa novog početnog mjesta gdje su uslovi povoljni i olakšat će puno više našu obuku u praktičnom dijelu. Vrhovac napominje da je načelnik Darko Tomaš tokom svog prvog mandata doprinio da opstanu prnjavorske autoškole. Načelnik bukvalno upravljanjem semafora zadržao da Prnjavor ostane kao ispitno mjesto, inače da to nije bilo, naši sugrađani bi morali ići na polaganje vozačkog ispita u Banja Luku. Prvom polaganju sa novog poligona prisustvovao je i Tomaš, koji je izrazio zadovoljstvo što je riješen ovaj problem, koji je od strane predstavnika autoškola istaknut kao jedan od prioriteta. Dogovor je bio da to bude ovdje na ovoj lokaciji i mi smo u krajem prošle godine uspjeli završiti onako kako oni smatraju da je to potrebno da ovdje izgleda. Danas je ovdje prvo polaganje sa ovog mjesta i naravno da nedostaje još određenih stvari tipa neke nadstrešnice, možda i nekakvog manjeg objekta, ali mislim da je riješeni su preduslovi da se može polagati vozački ispita i ovo ćemo riješiti u nekoj doglednoj budućnosti. Zadovoljstvo mi je da smo nakon maltene 30 godina šetanja autoškola sa jednog na drugo mjesto uspjeli ovaj problem riješiti. U realizaciju ovog projekta uloženo je oko 37.000 maraka. Inače, na području opštine Prnjavor radi 7 autoškola.